Samo na donatorskom telefonu 060-9011 do danas je zabilježeno više od 2 milijuna poziva građana. Hvala na pomoći stanovništvu poplavljenih područja u Hrvatskoj. Hrvatski crveni križ. Samo na telefonu je skupljeno 11 milijuna i 450 tisuća kuna, što je do sad nezabilježeno bilo koja humanitarna akcija. Na žiroračun Hrvatskog crvenog križa namijenjen isključivo pomoći poplavama ugroženim stanovnicima Republike Hrvatske, no danas je sjelo više od 42 milijuna 89 tisuća kuna. To znači da je do današnjega dana uplaćeno preko 53 milijuna ono što skuplja Crveni križ. Iz gradskog društva Crvenog križa Slavonski Brod, gdje je također zabilježen izvanredan odaziv građana, pozivaju stanovnike s poplavljenih područja smještene na području naše županije da im se jave. Pozivamo sve, znači, građane sa područja Vukovarsko-srijemske županije, sa poplavljenog područja i sa područja ugroženog poplavom iz susjedne BiH, da se obavezno dođu prijaviti u Crveni križ na propisanim obrascima prijave. To im je podloga dalje za ostvarivanje prava na prvi humanitarni paket u Crvenom križu, a onda i za ostvarivanje prava i na zdravstvenu zaštitu. No zbog velikih količina prikupljenih stvari, među dijelom stanovnika vlada nedoumica što s viškom, pa traže pomoć iz Fonda za stanovnike ugrožene poplavom. Ova je pomoć skupljena isključivo ljudima koji su poplavljeni, bez obzira gdje se ona nalazi. Naravno da ukoliko te pomoći ostane, da će se ona zapravo raspodijeliti potrebitima i koji nisu poplavljeni, znači ljudima zbog socijalnih potreba. Naravno da će se redovite socijalne pomoći koje su se dosadao na način kako su odvijale, neće zbog toga biti prekinute. Ali bih molio sve one koji misle da ne idu za traženjem pomoći zbog toga što se ta pomoć nalazi u skladištima u Slavonskom Brodu, jer ta pomoć će biti sutra, prekosutra ili za dva mjeseca naprosto premještena u poplavljena područja, jer je to za njih iskupljeno i namijenjeno. Isto tako iz Hrvatskog crvenog križa odbacuju sve špekulacije o tome ide li pomoć prikupljena za hrvatska ugrožena područja u Bosnu i Srbiju. Ja bih htio svima reći da sve što hrvatski narod u Hrvatskoj ili bilo gdje izvan Hrvatske pošalje za pomoć u ugroženima u Hrvatskoj isključivo završava u namjeni gdje je i napisano. Zato i postoje tri računa. Tako se postupa i sa prikupljenim drugim sredstvima, jer donator u pravilu mora reći za koga skuplja. Kad on kaže za koga skuplja i kome šalje, onda je to postaje neopoziva obveza onome ko prikuplja tu pomoć. Gradski Crveni križ i Centar za socijalnu skrb i dalje prikupljaju prijave građana o prihvatu osoba s poplavljenih područja. Imamo 20 obitelji koje su ponudile smještaj, tako da neke obitelji koje nisu si same u mogućnosti osigurati smještaj isto tako nam se mogu javiti, a evo imam informaciju da isto tako i centar ima na raspolaganju određeni broj obitelji koje su voljne prihvatiti u svoje stambene jedinice takve obitelji. U svakom slučaju akcija za pomoć stanovništvu ugroženim poplavama traje i dalje. Odjeću i obuću poručuju iz Crvenog križa trenutno ne treba slati jer su brojna skladišta puna, no treba će u narednom razdoblju. Ono što treba su različiti dezinficijensi, sredstva za čišćenje i sve što je potrebno za prve radove sanacije najteže pogođenih područja. No novac je i dalje najbolja stvar koju možete donirati ugroženom stanovništvu.